Plašim se, skončat ću na užetu. Nije ih malo skončalo tako u svijetu i tu, tik pokraj nas. Dugi dani, duge noći, duge godine bez hljeba ljubavi, bez vode ljubavi, bez raka ljubavi, bez ljubavi. Nije to jamačno razuma, govor, ni glas, ni tiče mu za cijelo, ni pomoć, ni spas. Ali sklopim li oči, vidim, skončat ću na omči. Evala, imaš pravo. Koliko samo ni o čem ništa nisam znao. Od iskona đavao odnio je šalu. Sad evo drhtim, skončat ću na vješalu. Što duša ne uzmože, što nikad srce nije smjelo, samo hoće da oposli tijelo. Ma ovo je onaj pjesnik. Jebo, kuralo. Bez svjetla ljubavi, bez hljeba, bez vode, bez zraka, tek jedan korak ubavi u mrak, iz mraka. I liči na nešto. Ali kod hoću da zapišem, ispari. I pismo više nisam u stanju napisati. Eto, maco, tako sam ti ja pjesnik sad ispao. To ne znam, vala, ni što bi zapisivao. Jebeš više i poeziju, šta će to kod.